U subotu. 7 sati na večer. Pola metra je narazla pol u zadnjih godinu dana. I nisu još išli. Skratili je visinu. Ostalo sve. Men in Black, novi film. No. Znači tu za ovog Rabobekera je R squared. I odmah je tu autobusna za Dublin. Da, međugradska autobusna. Tu iza, odnosno napred i tamo iza ovog crvenog auta. A sa desne strane centar, Ayer Square. Tamo je Ayer Square, tamo smo sad došli, samo smo napravili krug. I ovdje budu taksisti ispred, je li nešto ih se vidi, jer... Kao što rekao smo, autobusna stanica. I onda 24 sata dnevno tu ih ima jer dočekuju putnike. Naravno. Tu lijevo kako idemo mi, tu je puno B&B-a za prespavati to ako neko želi. B&B je bed and breakfast. Tako da je dosta blizu gradu, 15 minuta si u centru. U cijenama nećemo govoriti, ne znamo. Ne znamo. Evo tu napred kako budemo išli, sad evo tu je već prvi sa desne strane. I ovo je City Hall s lijeve strane. City Hall, to je kao općinski. Općina, evo je općina. I nakon nje su sve sa lijeve strane, znači sa desne, tip B&B. Da, cijela ulica. Evo, odavdje počinje. Reklama za njih, besplatno. Eto, vrlo, vrlo simpatično. I evo tu dođeš do centra, a za 15 minuta se tamo, pješice. Iz desne strane također, onda ovdje je veliki stadion za utrke sa psima i tako dalje. Dole desno imate Gumajeta, stadion, znači tu ima puno hrtova s kojima rade utrke. I tako to, to je sad Nizbrdica. I izlazi se iz centra. I to vam je Galway, Galway je vrlo mali. Za moj pojam je prilično mali grad. A to je malo. Tamo na Solfi se pođe i odmah tu desno je i mi imamo zeleno. I ovo opet malo cijene goriva, znači dizel je €1.47, ne, benzin, ali ovdje 1.47 i 1.36 čini mi se dizel. Sa desne strane G-Hotel, G-Hotel prema njemu se svi centar ravnaju. Da, veliki G-Hotel.
i veliki shopping centar iza njega. Iza njega. Da. I tu iza, tu je opet ocean i tamo je Hans Marin, čini se. I veliki, stvarno dobro opskrbljeni shopping centar s puno dućana, odnosno dvojeni su nije kao centar, posebno dućan do dućana i kino u kojemu je zvuk maksimalno glasan, pa nije baš ugodno, to se svi slažu koji, su, koji idu u kino. Da je zvuk nije baš neki, tako da... Malo su pretjerali sa ozvučenjem. Eto, to je to. I sada mi idemo po zemlju za ružmarin, u šumicu. Imamo jedan mali ružmarin koji je narasao, prerastao je svoju bazicu i moramo ga presaditi u drugu i kupiti mu zemlju. Odnosno, nećemo mu kupiti zemlju, nego ćemo mu nabaviti zemlju iz šume. Eto. I onda toliko o tome. Ništa vam više nemamo za reći momentalno. Ako vas ništa išta interesira, pitajte nas u komentarima. Hvala vam na praćenju. Lijep pozdrav. Bye bye.